veći tradicija, ajmo reći Hajduka, da je u zadnjih koliko godina, kako sam čitao, znao ispasti od takvih outsidera. Na meni je kao treneru da probudim svijest kod igrača o tome da ponekad, ajmo reći, takvi papirnati favoriti ne prolaze. Međutim, mi ne bježimo od toga da smo favoriti. Naš način igre i razmišljanja je bio u protekle dvije utakmice protiv dva protivnika različite kvalitete, znači protiv jednog favorita Dinama i protiv jednog, ajmo reći, ekipe protiv koje smo mi bili favoriti. Naš mentalitet je bio jednak, šta je u biti bi trebao biti naš forte. Znači da naš stil igre, da naš način razmišljanja bude jednak na svim utakmicama, a taj način razmišljanja nogometnog razmišljanja se kreira i bazira na treningu. Znači svakodnevnim treniranjem i radom na tome da onda u nedjelju to bude kao jedna navika. Znači bez obzira na protivnika protiv kojeg igrali. Pršavić najvjerojatnije neće moći. Dobio jedan jako nezgodan udarac u takvici protiv Zadra koja je bila neobično oštra s njihove strane. Međutim, to je sastavni dio igre. Imamo alternative za to. Mali Mikanović. Mislim da će biti dostojna zamjena za njega. Što je pokazao na ovim pripremama proteklih mjesec dana da je ovaj jedan igrač koji ima perspektivu i na kojeg možemo računati, tako da on uskače na tu poziciju. Sigurno da nije svejedno igrati pred praznim tribinama bez naših navijača koji svi dobro znamo šta nam znače. Nastojat ćemo da se to ne osjeti, da se to ne osjeti na našem nastupu koji će, ponavljam, zadatak je igra sa istim žarom kao protekle dvije utakmice, sa istim intenzitetom, što je ključno, mislim, danas u nogometu, pa da im omogućimo, znači, našim navijačima prolaskom iduće kolo još jednu evropsku utakmicu. Što se tiče Makedonaca, pogledao sam i dobro izanalizirao, to je jedna momčad koja ima par nezgodnih pojedinaca, pogotovo naprijed, koji mogu u svakom trenutku napraviti štetu, da se tako izrazim, ako mi nismo pravi. Isto tako imaju nekakvi svoji mana, što je normalno. Nastojat ćemo te mane iskoristiti. Međutim, prije svega smo bazirani na nas, na našu igru, da mi budemo pravi. Mislim da onda će sve biti puno lakše. Ne vidim nikakvu razliku. Utakmica mi je kao utakmica jednaka. Jednaka je. Svaka mi je posebna. Tako da uopće ne razmišljam da je protivnik za Europsku ligu ili za nacionalni ili za kup. Za svaku se pripremam jednako, analiziram, motiviram ekipu i radim na prilagodbi do određenih granica na protivničku ekipu. Tako da ne osjećam se ništa posebnije nego prije Zadra. Ključno je, znači, doći do jedne razine koja opet je limitirana, koja ovisi o kadru kojeg imaš. Jel? Sada je prvo poluvrijeme, a kad završi 90 minuta, može biti, a i ne mora, da je to i drugo poluvrijeme. A sada je prije početka utakmice to samo prvo poluvrijeme. Mislim da je moj zadatak da se to ne dogodi, ali mislim da su igrači dovoljno svjesni da te opasnosti, bez obzira na mladost, na starost, kažem, mene veseli da smo imali isti mentalitet i protiv Zadra i protiv Dinama. I to je put kojim trebamo ići. Znači da taj mentalitet, ta količina trke, intenziteta, a ujedno i igre koje težimo, bude uvijek na toj istoj razini. A ta stvar, ponovit ću opet, se bazira na trenizima, gdje želimo da treniramo na isti način. Znači treniramo koliko treniramo vremenski, ali treniramo kad je intenzitet, onda intenzitet maksimalan kao na utakmici.
kad se radi pressing, onda se radi pressing kao što se radi na utakmici sa istim intenzitetom. I moja želja da njima uđe jednostavno u krv jedna druga vrsta nogometa koja već polako ulazi. Znači to je jedna, ajmo reći, nije niti lagana zadaća. Jer igrači su 10 godina pojedinci, a neki i više, igraju na jedan način, jednu vrstu nogometa i teško je doći preko noći i reći nekome radi to i to. Međutim, može se to postići i već sad jedan dobar jedan dio su oni usvojili, a ja se nadam da će to biti još i bolje. Teško pitanje, ponavljam, opet ću ponoviti, nadoveda se za malo, na ove odgovore od malo prije, o rezultatu ne razmišljam da mi budemo, da budemo pravi, a onda će rezultat biti kao posljedica toga i opet pojedinačne kvalitete. Ipak momci poznaju taj teren, tu smo kući, slačione, ambijent, sigurno da će biti lakše igrati kod kuće. Međutim, opet ću se vratiti po na koji put, i u Zagrebu smo igrali jednako kao i u Zadru. Sa jednakim stilom, sa jednakim mentalitetom, sa jednakom težnjom. Da pače, mislim da smo čak i, iako će to možda zvučati neobično, mislim da smo bolju partiju odigrali u Maksimiru. Što se tiče same igre i naše kvalitete igre, iako je tamo bilo neriješeno, a ovdje je bila pobjeda u 5-1. Mislim da je razlog, jedan od razloga je bilo više prostora, odnosno Dinamo se nadigravao. Protiv Zadra je bilo teško jer nije bilo mjesta za odigravanje nekakvih naših shema koje radimo. Tako da način će bit isti. To je uvijek teško, to malo prije kad sam pričao sa svojim suradnicima, onda smo konstatirali da je uvijek teško reći kvalitetu momčadi na temelju jedne utakmice kad ona igra protiv protivnika koji ne poznaješ. Znači oni igraju isto protiv ekipe koja je na ovoj zadnjoj njihovoj utakmici koja je približno iste kvalitete. I sad je teško reći, jer ne poznaješ kvalitetu ni ove druge ekipe, teško mi usporediti to. Ali u svakom slučaju imaju par izvrsnih pojedinaca. Ponovit ću trenerove riječi. Dakle, kako smo igrali protiv Dinama i protiv Zadra na jedan isti način, dakle na pobjedu, tako jednostavno moramo nastupiti sutra. Ući maksimalno koncentrirano i ozbiljno u utakmicu i ništa, pokušati iskoristiti neke slabije strane protivnika i pokušati ovdje pobjede. Vidi se iz naših pripremnih utakmica i sad kako smo krenuli u sezonu. Dakle, da igramo jedan napadački nogomet sa dosta presinga i dosta trke. A naravno da protiv svakog slabijeg protivnika je dobro postići što raniji pogodak. Ali, kao što ste rekli, igraju se dvije utakmice i sigurno da ne treba srljati bezglavo i urit, ne znam, i da iz te prevelike želje da dođe do nekih grešaka. Tako da sigurno imaju dvije utakmice, ali naravno da je poželjno ići na gostovanje sa što boljim rezultatom. Nismo ih još pogledali, to je naš stručni stožar gleda, ali na sastancima prije treninga, dakle prije tih naših uigravanja na treningu, objasnili su nam sve o kakvoj se ekipi radi i znamo što nas očekuje u utakmici. Sigurno će dosta nedostati, u svakoj utakmici nas podržaju, to smo vidjeli na Maksimiru, pogotovo u Zadru gdje je gotovo cijeli stadion bio uz nas. I sigurno da bi to bio, da će nam stvarno faliti ta njihova podrška, pogotovo što pretpostavljam da ni gosti nisu igrali u takvom ambijentu do sad. Tako da sigurno bi nam pomogli, ali šta je tu je, mi znamo da su oni uz nas i kao što je trener rekao, trebamo dati sve od sebe da im omogućimo još jednu europsku utakmicu. Ne, nije nikakvo iznenađenje, sigurno da do tjedan od tih momaka ima određenu kvalitetu, čim je prošao sve uzraste Hajduka. A naš trener i njegovi pomoćnici su trenirali sve te momke u, ne znam, kadetskim i juniorskim uzrastima, tako da ti momci su sigurno znali u biti šta trener od njih očekuje, tako da im je vjerojatno i to bila neka olakotna okolnost pri ulasku u momčad. Pa, pozitivan rezultat, nadam se našoj dobroj igri. Ja bih bio zadovoljan kad u toj sutrašnjoj utakmici mi ne bi primili pogodak i da pobjedimo.